Šesta stvar, vlada se hvali rastom kreditnog rejtinga, što bi u normalnim okolnostima doista bilo za pohvalu. Međutim, ono što vlada ne kaže je da se danas zadužuje po uvjetima skupljim nego što je to činila kad je rejting bio lošiji. Koji je smisao porasta kreditnog rejtinga ako se zadužujete po skupljim uvjetima? O tome, naravno, opet i ponovno nitko ne priča. Kad smo već kod zaduživanja, vlada je samo prije 3 dana odobrila HEP-u državna jamstva u iznosu 880 milijardi eura za kredit od 1 milijardu eura. Zbog čega? Zbog ove krize. Dakle, vlada se odlučila, vjerovali ili ne, u trenutku kada su cijele energenata na povijesno najvišim razinama i kada potrošiti naših 1 milijardu eura kako bi kompenzirala svoje pogrešne odluke u prošlosti. Vidite se kako su optuživali ministar Ćorić i vlada direktora Toplinarstva Zagreb, koji je na kraju i dobio otkaz zbog lošeg podugovaranja cijene plina. Provjerite, molim vas, ukoliko vam je stalo do istine, po koliko cijeni je on kupovao plin, a po koliko većoj danas kupuje ta ista vlada za 1 milijardu eura naših novaca. Primjera radi, samo ću vam iznijeti jedan podatak. Dakle, s početkom prošle godine cijena plina je bila 17 eura po megavat satu. Danas, dakle na današnji dan, vam je ona 166 eura po megavat satu. Toliko o lošem planiranju, toliko o nošenju s kriznim situacijama. Međutim, to smo i na primjeru bespilotne letjelice, na primjeru kolapsa u obnovi zbog potresa, na primjeru demografske katastrofe koju ova vlada uopće ni ne registrira, mogli, nažalost, i očekivati. Dakle, ova vlada čak je i od onih dobrih poteza koje si je sama zadala, a podsjetit ću na božićno obećanje 2016. godine o povratku INA-e u hrvatsko vlasništvo, čak su i od toga odustali. U ovako ekstremnim uvjetima, dakle gdje govorimo da je plin nekad koštao 17 eura, a danas je 166 eura, kada se proizvodnja, troškovi proizvodnje tog istog plina nisu bitno mijenjali, vlada koja ima iole domovinskog duha u sebi, imala bi osmišljene mehanizme upravljanja nacionalnim energetskim resursima i stavila bi ih u potpunosti na raspolaganje hrvatskoj državi i hrvatskom narodu. Dakle, hrvatski plin bi išao prema hrvatskim domovima i hrvatskim bolnicama. U režiji globalistički orijentirane vlade Andreja Plenkovića gledamo klasično krizno profiterstvo iskorištavanjem hrvatskog nacionalnog bogatstva od kojeg Hrvati gotovo da nemaju nikakve koristi. Vlada od strane Domovinskog pokreta već mjesecima na stolu ima konkretne prijedloge. Jedan od onih koji je ključan jeste da se mora zamrzniti cijena osnovnih namirnica, ne cijele palete proizvoda, ali po jedan artikl iz nužnih proizvoda. Modeli mogu biti različiti, ali ono što je osnova ovog promišljanja i prijedloga je da hrana u osnovnom obliku i osnovne životne potrebe ne smiju biti luksuz nijednom građaninu Republike Hrvatske. Dakle, zamrzniti cijenu jednog tipa kruha nije problem, sve drugo nek bude na tržištu, neka kupuje tko ima novaca, ali one najsiromašnije moramo čuvati kad su osnovne životne potrebe u pitanju.